Hrvatska Dubica je prva općina oslobođena u vojno-redarstvenoj operaciji Oluja i upravo 4. kolovoza na dan oslobođenja slavi svoj dan općine. Ovogodišnji program obilježavanja rođendana naše općine započeo je još prekjučer bogatim programom u organizaciji općine Hrvatska Dubica. Ovaj večerašnji namijenjen je svima nama koji volimo tradiciju, baštinu, folklor, pjesmu i tamburicu. Uvijek smo bili dobri domaćini, zato i večeras dobrodošlicu svim prijateljima želimo koji su se odazvali našem pozivu. Večeras ćemo uživati u baštini Posavine, Banovine, Pounja, Pokuplja i Slavonije. 18. Dubičke folklorne susrete i ove godine organizira KUD Rijeka. Dubički folklorni susreti održavaju se pod pokroviteljstvom općine Hrvatska Dubica, te se ovom prigodom srdačno zahvaljujemo općini. Pozivam načelnicu Ružicu Karagić da nam se obrati te svečano otvori 18. Dubičke folklorne susrete. Drage sugrađanke i sugrađani, dragi gosti, dragi gosti koji su došli iz daleka, znači imamo iz cijele Hrvatske, sve vas srdačno pozdravljam i želim da večeras uživamo u pjesmi i plesu iz svih krajeva, odnosno iz krajeva iz kojih su došli naši kudovi iz Lijepe naše. Naš KUD Rijeka osnovan je još davne 1930. godine po nekim zapisima iz crkvenih knjiga, a neki kažu da je čak i po nekim zapisima i ranije. Znači, skoro 100 godina djeluje naš KUD na ovom našem prostoru. Uvijek se ovdje u Hrvatskoj Dubici, u našoj općini, pjevalo, veselilo, plesalo. Evo neka tako bude i večeras. I dozvolite mi evo da svečano otvorim 18. Dubičke folklorne susrete. Hvala vam lijepa. Ovogodišnje susrete naravno otvaraju domaćini. KUD Rijeka.
Kulturno-umjetničko društvo Jeka, Hrvatska Dubica, postoji od 1927. godine, tako kažu pronađeni zapisi. Njeguje izvorne običaje i pjesme staroga kraja. Kroz vrijeme KUD mijenja ime, ali i dalje djeluje. U progonstvu članovi KUD-a se okupljaju i djeluju uspješno pod nazivom Zavičajno društvo. Povratkom na svoje ognjište 1997. godine KUD se ponovno okuplja. KUD Rijeka, Hrvatska Dubica.
Umjetničko društvo Tkanica osnovano je 2002. godine s ciljem da očuva i njeguje tradiciju i kulturu ljudi koji su tamo došli kao prognanici, kao i autohtonog stanovništva, a tu sada živi ljudi iz 136 župa bivše države. Od 2002. godine organizator je smotre folklora povratničkih skupina pod motom Obnovimo baštinu, Okučani vojno-redarstvena akcija Bljesak. Zbog epidemiološke situacije posljednje dvije smotre nisu održane. Društvo trenutno ima oko 35 aktivnih članova. Tijekom proteklih godina nastupali su diljem Hrvatske, kao i u inozemstvu, Austriji, Francuskoj, Sloveniji, Mađarskoj, Bosni i Hercegovini, Vojvodini te Makedoniji. U Bosni i Hercegovini su nastupali i na federalnoj televiziji u emisiji Folk Show, a u Balatonu na međunarodnoj smotri folklora osvojili su prvo mjesto. Za svoj rad dobili su srebrenu plaketu općine Okučani, kulturno-umjetničko društvo Tkanica Okučani. Thank you.
Tu je moja šokaljina.
Steve Leskarac, akademski slikar, novinar i pjesnik. Rođen je 1963. godine. Na Akademiji likovnih umjetnosti diplomirao je u klasi profesora Zlatka Kauzlarića Atača. Dizajnirao je i uređivao List Dub, informativno glasilo prognanika iz Hrvatske Dubice, u kojemu je uz novinske članke počeo objavljivati poeziju. Prva samostalna zbirka U snove i pjesme s posvetom, zbirka Perje svitanja, započinje ciklusom Dubica na pragu buđenja i sna, posvećenim zavičaju i domovini. Molim gospodina Stevu Leskarca da nam pročita svoje pjesme Razglednica i Uni iz jednog sna. Hvala. Razglednica. Kad pred sumrak usedev oblaka, laka krila nose golubicu, zasjaji se rijeke unatraka koja grli Hrvatsku Dubicu. Golubove priziva u krilo, zagrljena unom kao rupcem. Uz obalu cvijeće se savilo, golubica žudi za poljupcem. Osipa se voćka sitnim cvijetom, a miris se raspline u zraku. Mogla bi se oblikovat ljetom igra svjetla u mojem sokaku. Zaklanja se za oblakom sunce, crvenilo s visine se slijeva, rumenilom slikajući vrhunce, da ih ptica zanosom opjeva. Hvala. Uni iz svjetnog sna. U svitanju što nečujno dođe, izbistri se matica tvog toka. Pored tebe svaki san mi prođe, dok mi zriješ u zjenici oka. Tvojim valom zreli snovi teku, nečujno im vodan pozdrav nose. Nudiš li mi svoju dušu meku, u podsvijesti valovi prinose. Volio bih da te vazda snivam, izdaleka tvoju raskoš gledam, sve valove srebrne dozivam, dušu svoju kad snovima predam. Ja te u njih još dublje sakrivam, od ljepote buđenju se ne dam. Hvala. Kulturno-umjetničko društvo Veleševec osnovano je 1997. godine pod nazivom Glas Posavine, a od 2001. godine pa do danas nosi ime KUD Veleševec. Broji 30 aktivnih članova kroz pjevačku, plesnu i tamburašku sekciju. Njeguje isključivo izvorne običaje, pjesme i plesove svoga kraja Posavine. Nastupaju u izvornim nošnjama vlasništvo svakog člana KUD-a. Svojom starošću i autentičnim izvornim oblikom nošnje su velika vrijednost i svjedoče o bogatstvu njihovog kraja. Svojim djelovanjem žele mladima prenijeti ljubav prema običajima i kulturnoj baštini, približiti im bogatstvo bakinih škrinja, nošnji i predmeta koje posjeduju, a svjedoče o njihovom načinu života njihovih predaka. Nastupali su diljem Lijepe naše, a od većih ostvarenja mogu izdvojiti Vinkovačke jeseni, Đakovačke vezove, Brodsko kolo, na Neretvu pala smotra u Metkoviću, žrtvene svečanosti, dožanke u Končanici itd. KUD također organizira i svoju smotru folklora pod nazivom Pjesmom i plesom kroz Veleševec, koja je prvi put održana 2005. godine, na koju su posebno ponosni. Predstavit će nam se pjesmama i plesovima Posavine, Kulturno-umjetničko društvo Veleševec. Posavina uvijek, Hrvatska.
muška pjevačka skupina Veseli Šokci iz Slavonskog Broda osnovana je u siječnju 2011. godine inicijativom nekoliko entuzijasta i zaljubljenika u pjesmu i običaje Slavonije, njegovu staru izvornu pjesmu u kapela izvođenju. Pjevaju i autorske pjesme mnogih autora čija su tema život i običaje Slavonije. Također, vrlo rado surađuju s tamburaškim sastavima i kudovima i pjevaju na zajedničkim nastupima. Osim tamburaša, često ih prati i svirač na gajdama ili svirač na samici. Pjevaju i liturgijske pjesme na svečanim misama u raznim prigodama na području grada Slavonskog Broda. Predstavit će nam se pjesmama Slavonija, Zlatovez, Ne stidim se roda svog i Sin sam roda hrvatskog. Muška pjevačka skupina Veseli Šokci. Ravna Slavonijo, i tvoje rodne
Ne stidim
Pozivam gospodina Stevu Leskarca da nam pročita svoje pjesme Dub i Vječni opstanak. Zbirku pjesama pod nazivom Perje svitanja svi zainteresirani mogu kupiti po promotivnoj cijeni. Dub. Dubici je dao ime, a i gradu Dubrovniku. Vlastitu im slavu dade, ko da hoće da nazdravi. Skrušeno se za njih moli sad ili gromovniku za tišinu i za spokoj koji vlada u Dubravi. Nije željan riječi hvale, svega pjesme mimoiđu, ali nemar je Dub za slova iz kićenih hvalospjeva. Iz riznice odgovora riječi same nadoiđu, dok u suton triješće dana tinjejući dogorjeva. U njemu je duh zbivanja kojima je svjedočio, isto kao jantar smola u stablima smrekovima. Ni samotni stražar šume nije njega zatočio, on slobode stijeg viori vjekovima, vjekovima. Dubici je ime dao, ne ga nosi uznosito, a Hrvatsku da ju čuva u njedrima grčevito. Hvala. Vječni opstanak. Hrast je živi izvor njezina imena, rastao u klici žira iz davnina. Vladala je šumom vila bez imena, a čuvala narod, una je jedina. Trpjela je vazda stoljetne nedaće, slomiti ju htjeli loši gospodari. Krvarila ona kao da nestaće, a i danas srce njezino krvari. Dobila je svaku svoju pitku sama. U ljubavi našoj zarasle joj rane. Branimo ju vazda krvlju i suzama. Iscijelit će duša prije nego svane. Cvast će nova jutra crvenim ružama. A takva ljepota mora da opstane. Hvala. Kut Pokupljanka Brez Pokupski osnovan je 1979. godine. O njegovom prethodniku, drukčijeg imena, koji je također djelovao kao društvo za očuvanje pjesama i plesova pokupskog kraja, postoje rijetki pisani tragovi koji su se uslijed burnih ratnih i poratnih godina zagubili. Ali je osmela usmena predaja. Kut Pokupljanka aktivno je djelovao sve do 1997. godine. Dapače, probe i druge aktivnosti održavale su se na unatoč čestim granatiranjima i doslovnom kišom metaka, jer je selo bilo na samoj crti razdvajanja. Zaraćene srane dijelila je samo rijeka Kupa. Unatoč tome, u tim ratnim danima, Kud je sudjelovao na Međunarodnoj smotri folklora u Zagrebu 1993. godine, gdje je danima plijenio pažnju svojim nastupom i originalnim nošnjama koje su izrađene od domaćeg lanenog platna i vezane s filom nježnih cvjetnih motiva. Uslijed poratnih problema, Kud je stao s radom i zapravo se ugasio. Kud Pokupljanka može se pohvaliti nastupima po skoro svim značajnim smotrama folklora. Vinkovačke jeseni, Đakovački vezovi, Međunarodna smotra folklora u Zagrebu, smotra Posavine, Pokuplja, Turopolja, Banovine, Korduna, Bosanske i Bijele krajine. Gostovao je u Austriji, Češkoj, Slovačkoj i Mađarskoj.
2016. godine društvo se ponovno okupilo i pod starim imenom Pokupljenka započelo svoj predani rad lokalnim održavanjima Svete Barbare u Brestu i Svetog Jurija u Maloj Gorici. Nastupao je u Okučanima te na županijskoj predsmotri u Petrinji. Sljedeće godine slave 100 godina kulturnog djelovanja u Brestu Pokupskom. Kulturno-umjetničko društvo Pokupljanka Brest Pokupski. Come on.
Folklorne večeri još će nam jednom nastupiti naši dragi gosti iz Okučana, kulturno-umjetničko društvo Tkanica Okučani. Thank you.
I ove smo godine, vjerujem, okupili odlična društva koja su nam uljepšala naš dan općine i program 18. dubičkih folklornih susreta. Završavamo, kako to činimo svake godine, u zajedničkom kolu ispred pozornice. Želim vam ugodan nastavak večeri.